šta će se imati, šta im imate poručiti? Pa gledajte, ubojstvo je ubojstvo, tragedija je tragedija. Ovo je jedan izolirani slučaj koji se vrlo rijetko događa. Ali se ovakvi slučaje događaju i širom Hrvatske, ali i pogotovo u gradovima Europe i svijeta. Ja mogu razumjeti ljude koji izražavaju svoje zadovoljstvo, ali s druge strane mi moramo imati povjerenja u institucije pravne države i da im da funkcioniraju. Ako će ulica uzimati pravde, to će nas odvesti u potpunost krivom smjeru koja nas vodi prema stvaranju kaosa i to nas vraća u nekakva vremena iz kojih nema povratka. Apsolutno trebamo imati povjerenja u institucije, bez obzira koliko bili nezadovoljni. I ja sam u nekim slučajevima nezadovoljan, imam drugačiji dojam, imam drugačije informacije, ali vjerujem i da te institucije iz ovakvih slučajeva izvlače pouke i poruke za sebe, za svoje djelovanje i za svoje. Dobro, da li ta poruka tih Facebook prosvjeda je poruka politici? Niste ništa napravili, nismo sad spremni za stvari u svoje ruke. Jedan izolirani slučaj koji na Split baca jednu sjenu i pretvara ga u grad, slučaj sasvim sigurno nije ispravan put i niti to stoji. Dakle, stvaranje percepcije kroz medije koja ne stoji nije primjerena ni radi grada Splita ni radi građana. Uzmite prosjek takvih događaja bilo gdje u Hrvatskoj svijetu, to će vam potvrditi. Prema tome, stvaranje atmosfere histerije vodi prema tome da ulica uzima stvar u svoje ruke. A oni koji su to uključili trebaju sami shvatiti što time praktički potiče. Smatram da trebamo imati povjerenja u institucije ove države i sa svih razina poticati i zahtijevati da budu beskompromisno obavljati svoje poslove.